Jučer su utakmice Europskog prvenstva u rukometu. Austrija je dobila Rumunjsku 31-24. Austrija koja je sad sljedeći protivnik Hrvatske. Island, Srbija 27-27, neriješeno. To ne znam, nisam gledao, ali sigurno je bila napeta, dobra utakmica i vrlo kvalitetna. Mađarska, Crna Gora, Mađari dobili Crnu Goru 26-24. Obračunali se, inače Crne Gore izbornik Vlado Šola. A posebna priča jučer je bila Hrvatska-Španjolska. U Majkanu smo Španjolce pojeli za doručak. Ništa nismo najavljivali da ćemo pobijediti Španjolsku i završilo je 39-29 za Hrvatsku. Naši su svi bili sjajni. Od igrača, naravno posebna priča je izbornik novi, preporodio je Hrvatsku onako Hrvatsku kako treba, kakva igra Hrvatska, tako trebamo hrvatsku reprezentaciju da budu tako dobri. Sad samo spustite euforiju, odmorite se i pripremite se za Austriju. Mi smo naravno bolji i od Austrije i Rumunjske, ali to treba pokazati dalje na terenu i doći do tih pobjeda, ali ova pobjeda je stvarno, ta se pobjeda je pamti protiv Španjolske jučer. Ne znam kad su tak Španjolci bili loši, kako su jučer bili loši, ništa. Time out je zvao izbornik, ali Hrvati su ih nadgazili. Što bi se reklo, jednostavno nevjerovatno kako smo to odigrali mi. To je ono, zašto se kaže za povijest hrvatskog rukometa, konačno dobra hrvatska igra. Hvala vam lijepa, ljudi moji, i nadam se da ste uživali u ovom videu. Vidimo se u idućem videu.